Dragi trčaci, želim da vas pozdravim i da se predstavim. Ja sam Selma Ugljanin i danas ću se sa vama družiti na času bosanskog jezika. Čovjek srče čaj iz čaše, četiri čavčića na čunčiću čučeći cijuču. Čvorak čuva četu čavki, čvorče čvrkni čavki čvrgu čik. A umem ja i brzo. Čovjek srče čaj iz čaše, četiri čavčića na čunčiću čučeći cijuču. Čvorak čuva četu čavki, čvorče čvrkni čavki čvrgu čik. Probajte i vi. Za početak ne morate brzo, možete i sporo, dok uvježbate. A sada poslušajte i pjesmu. Čućurak. Ćuran ćurko, ćućoriti stao, odoh kući, vidimo se, ćao. Ćelava mu ćuba na vrh glave, noć pada, a ćurko bi slave. Sve ćurane pozvao je ćaća, riječ po riječ, sve mu se vraća. U glavi zvoni, dok ćuprijom šeće, ćurko ćuran perje razmeće. Baš smo se lijepo zaigrali sa ovim riječima. Da li ste primijetili koji se to glasovi najčešće čuju u riječima koje smo govorili? Izvadite sveske i napišite školski rad kao i naslov današnje nastavne jedinice. Izgovor i pisanje glasova č i ć u umanjenicama. I da, djeco, dobro ste zaključili, glasovi koji su se ponavljali u brzalici i u pjesmi Ćućurak jesu č i ć. Na sljedećim slikama dopunite slovo koje nedostaje. Ovdje vidimo mačku. Ovdje vidimo šta? Čarape. Ovdje vidimo leteći ćilim. Ovdje, ovo je ćebe. Svako voli da se šćućuri ispod ćebeta. Ovdje vidimo kuću. Kuća je u stvari naš dom. Vidimo crtež jednog dječaka. Svi znamo liku Peru djetlića. Ovo je brodić. I ovo je jedan mali balončić. Pročitajmo tekst zajedno i otkrijmo gdje se nalaze č i ć u tekstu. Ovaj događaj promatra mišić i govori. Mačak, mačka i mače ne mogu u kuću. Čini se da im je vjetar zalupio vrata. Mače u ruci ima ključić. Pokušava ući, ali ništa. Gospođa mačka me ružno gleda, viče i mjauče, a meni se jauče. Skačem u svoj džipić, drag mi je moj životić, doviđenja, spremam mikrofončić. Riječi koje sadrže glas č jesu mačak, mačka, mače, mjauče i jauče. Obojite riječi u tekstu koje su sa č i ć. Obratite pažnju na istaknute riječi. Šta to uočavamo? Uočavamo da u svim ovim riječima imamo slova č i ć. Sve su ovo riječi koje se nalaze iz teksta. Riječi koje sadrže slovo ć su ući i životić. A riječi koje sadrže glas č i ć su u stvari umanjenice. Ključić, od ključa ključić, od mikrofona mikrofončić. Ovo je primjer da se umanjenice najčešće pojavljuju kada riječ sadrži glasove č i ć. Još primjera za umanjenice su pače,
i pačić, mače i mačić. Slika abecede. Pogledajte sliku abecede i pronađite glasove č i ć. Jeste li pronašli? Što se tiče glasa č, potrudite se i sjetite se koje sve riječi sadrže slovo č. Dok svi vi razmišljate, ja ću čekati vas i pjevati, mislim, pričati jednu brzalicu. 44 čavke na hađet čučahu i pričahu kako je čovjek čovjeka udario čekićem po čelu. Čučač čuči u čučećem položaju. Jeste li pronašli? Nastavite niz. Čaša, čelo, četiri, čovjek, dječak, ključ, beč, čarapa, čajnik, čekić, češalj, čičak, račun, četka, učenici, učitelj, predavač. Vi ste stvarno bili aktivni i pronašli ste puno riječi. Djeco, razmislite slad i slovo ć pronađite koje sve riječi počinju sa slovom ć i gdje se to slovo nalazi. Na početku, opet. Djeco, razmislite sad i slovo ć pronađite koje sve riječi počinju sa slovom ć i gdje se to slovo nalazi. Na početku, kraju i u sredini. Dok vi razmišljate, ja ću pjevati. Ćuran Ćurko zalizao ćubu, po avliji traži vjernu ljubu. Na ćepenku stao, ćefi pored ćupa, gleda kako se u bari ćurčica kupa. Da čujem koje su to riječi. Nastavite niz. Ćud, ćuk, domaćin, kći, kuća, noć, moć, tisuća, voće, ćaba, ćebe, ćelija, ćilim, ćirilica, ćevap, kuća, maćeha, proljeće, povrće, voće i ušće. Dragi drugari, baš ste bili dobri. Da li vam se dopadaju ove riječi? A sad ćemo o umanjenicama. Umanjenice su riječi koje svojim oblikom označavaju nešto umanjeno. Kao, na primjer, priča, pričica. Sahat, sahatić. Zvijezda, zvijezdica. Kašika i kašičica. U ovoj tabeli pogledajte riječi ptica, a umanjeno značenje je ptičica. Kuća, kućica, točak, točkić, cvijet, cvjetić i grad, gradić, brat, bratić. Postoje umanjenice koje se završavaju na ić, kao što su. Ima ih puno, pa ćemo nabrojati nekoliko. To su psić, misić, mišić, vozić, zubić, medvjedić, ormarić, nosić, zidić, cvjetić, leptirić, crvić, vratić. Postoje umanjenice i na čić, koje se završavaju sa dodatkom na čić, kao što su mačić, račić, vuk vučić, komarčić, obraščić, oraščić, krastavčić, limunčić, ključić i slončić. Na ovoj tabeli mogli bi da ponovimo umanjenice i njene pravilne oblike. Na primjeru pjetao, pjetlić. Vidimo da gubimo i dodat ćemo na riječ pjetao nastavak ić. Tako nastaje umanjenik pjetlić. Na riječ
svijeća nastaje umanjenica svjetić, također gubimo glas i dodat ćemo nastavak ić svjetić. Također za primjer cvijet bit će cvjetić. Za riječ cijev, cjevčica. Opet obratite pažnju na ije i poslije ćemo samo dodati nastavak čica. Za dijete, djetešce. Za gnjezdo, gnjezdašce. Riječ vijenac je umanjenica koji se dodaje nastavak čić, vjenčić, kao i snijeg, snježić, s prelaskom g u ž, uz dodatak ić. Brijeg, brježić i rijeka, rječica, također umanjenik. Draga djeco, bili ste vrlo poslušni, a sada čula uključite. Pažljivo pročitaj pjesmu i uoči riječi u kojima su slova č i ć. Obrati pažnju na jasan izgovor glasova č i ć. Zvončić i pčele. Zvončiću, zvončiću, maleni lončiću, šta danas kuhaš za nas? Šta ima u tvojoj zdjeli, jeli, jeli? Zvončiću, zvončiću, plavi balončiću, bolje da rečeš da kolač pečeš za nas, male žute pčele, da budemo mi debele. Luka Paljetak. O čemu se govori u pjesmi Zvončić i pčele? Za koga to zvončić kuha i zašto? U kojim se riječima pojavljuju glasovi č i ć? Koji glas se nalazi na kraju tih riječi? Kako nazivamo riječi koje svojim oblikom označavaju nešto umanjeno? Vježbajmo sad. Zaokruži riječi koje su nepravilno napisane. Prozorčić. Kolačić. Kačamak. Meć, peć, čuperak, kučerak, čičak, kočija, vreća, voće, čebe, cvjetić, kopač, večera. Šta mislite, koje su to nepravilno napisane riječi? Izgovori i napiši kako se kaže kad je mali pjetao pjetlić. Mali prst, mali crv, mali vrt, mali ključ, mali rep. Dopuni riječi u ovim rečenicama sa č ili ć. Poslije škole učim i pišem domaću zadaću. Učiteljica želi da lijepo i uredno pišem. Kad nešto ne znam, svi u kući mi žele pomoći. Ja mislim da ću moći i sam riješiti sve zadatke. Jako se radujem večeri. Mama će mi ispričati priču kad padne noć i legnem u krevet. Nestrpljivo čekam kad će ona doći u moju sobu. Već zatvaram oči i očekujem njezine riječi. Drugari, hajde da ponovimo ono što smo danas radili. Precrtaj pogrešno napisane riječi. Kašićica. Je li kašićica ili kašićica? Prutić ili prutić? Šta mislite? Autić je ispravna riječ. Medvjedić
ispravna. Končić, ispravna. Stočić, također ispravna riječ. Češljić, neispravna. Čunčić, također neispravna riječ. Ćurančić, ispravna. Čvorčić, neispravna. Ćevapčić, ispravna. I lončić, također ispravna riječ. U drugoj vježbi, pogrešno napisane riječi iz prvog zadatka napiši pravilno. U trećem zadatku, napiši umanjenice od sljedećih riječi. Kamion ili kamiončić. Zvono, zvončić. Junak, junačić. Dječak, dječačić. Čamac, čamčić. Ćup, ćupčić. Čep, čepčić. Čoban, čobančić. Dopuni sljedeće imenice glasovima č i ć. Noži, nožić. Džepčići, ćilimčići, pačići, unučići. Hljepčić, golupčić, ćevapčići. Sljedeće rečenice prepiši tako što ćeš označene riječi napisati u umanjenom obliku. Zec uze svoj štap i kišobran i pojuri vani. Zec. Kako ćemo umanjeno od zec? Zečić. Uze svoj štapić i kišobrančić i pojuri vani. Vrabac Mici uživa u mininom džemperu. Vrapčić Mici uživa u mininom džemperčiću. Golub je sleteo na moj prozor. Golupčić je sleteo na moj prozorčić. Za domaću zadaću sastavite nekoliko rečenicama sa glasovima č i ć u umanjenicama. Draga djeco, budite uvijek vrijedni, veseli i kreativni. Nastavite sa vašim učiteljicama da radite, pokažite šta ste uradili i koliko ste uradili. Vidimo se na sljedećem času.